Naš gost u Briselu je Bakir Izetbegović, predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine. Dobrodošli, upravo ste završili sastanak sa Catherine Ashton. Šta su bile glavne teme vaših razgovora? Dakle, ja sam svoje domaćine, a to je pet čelnih ljudi Europske unije, upoznao sa situacijom u Bosni i Hercegovini, s jednim pozitivnim razvojem događaja u posljednjim mjesecima i sa svojim gledanjem na rješenje slučaja Sejdić-Finci. Da to nije stvar koja je tako lako rješiva kako izgleda na prvi pogled. Mislim da sam naišao na razumijevanje. Dakle, shvataju svu kompleksnost stanja u Bosni i Hercegovini i kompleksnost rješenja ovoga problema i spremni su čekati da Bosna i Hercegovina riješi ovo pitanje. Mislim da smo blizu rješenja. U stvari da već imamo rješenje za Dom naroda, treba još uraditi ovaj dio rješenja koji se odnosi na predsjedništvo. Europska unija drži otvorena vrata za Bosnu i Hercegovinu i Bosna i Hercegovina nema alternativu doli članstva u Europskoj uniji. To bi otprilike bio evo sukus onoga o čemu smo danas razgovarali. Pomenuli ste da ste se sreli sa nekim od najviših zvaničnika Europske unije. Da li ste dobili neke preporuke? Šta treba učiniti kako bi Bosna i Hercegovina ubrzala svoj put ka Europskoj uniji? To je u ovome času, dakle, rješenje slučaja Sejdić-Finci. I kao što rekao, mislim da smo na pola puta i da je ta stvar ostvariva i da mi možemo do kraja juna riješiti i taj problem. Osim toga, sa gospodinom Štefanom Fuleo sam razgovarao konkretno u vezi sa BIP-ovima, dakle prelazima na kojima će biti vršena kontrola produkata životinjskog porijekla, za koje smatram da ih ne može biti samo dva ili tri na granici dugačkoj 1000 km, koliko će biti dugačka granica s Europskom unijom kada Hrvatska postane članicom. Također, zatražio sam potporu u iznalaženju sredstava za bržu izgradnju infrastrukture, posebno koridora 5C i dakle na ovo dvoje sam imao pozitivnu reakciju gospodina Fulea. Kada očekujete da bi Bosna i Hercegovina mogla da ispuni sve potrebne uslove i dobije status kandidata za Evropsku uniju? Dakle, naša ambicija je u ovome času aplikacija, kredibilna aplikacija. I mislim, ako se potrudimo i ako zadržimo sadašnji momentum, da to može biti krajem juna. Gospodine Izetbegoviću, hvala vam za učešće u vijestima Al Jazeera. Čuli ste predsjedavajućeg predsjedništva Bosne i Hercegovine uživo iz Brisela.